Vou izrazot ax, që go zameni me x sojena polovina. A od jedna polovina, to je jednak jedna polovina na kvadrat minus 4 po jedna polovina plus 3. To je jednak jedna polovina po jedna polovina minus. Ovdje kad možemo da skratimo, su 2, 2 jednaš, imamo minus 2 po 1, to je minus 2, plus 3. To je jednako. Jedna polovina po jedna polovina, to je jedna četvrtina. Minus 2 plus 3. To je jednako. Ovdje ka minus 2 plus 3, to je 1. Znači imamo 1 četvrtina plus 1. A to je jednako na 1 cijelo i 1 četvrtina.